Lijepi pozdrav svima. Evo, kao što vidite po naslovu, današnja tema je planiranje obroka, odnosno kako bi to trebalo izgledati, planiranje zdravog obroka. Današnje predavanje, odnosno radionica, nešto između predavanja i radionice, bit će više orijentirana na samu praksu nego na teoriju, odnosno na sve one alate i metode kako se teorija može primijeniti u praksi. Vidjet ćete danas puno praktičnih primjera, puno zanimljivih metoda, ali prvo ćemo se kratko dotaknuti same teorije od koje naravno uvijek sve kreće. Dakle, planiranjem obroka definira se što se unosi, kada i u kojoj količini unutar obroka. Kako bi se naravno zadovoljile nutritivne potrebe i kako bi se razina glukoze održavala u nekakvim ciljanim rasponima. Planiranje obroka mora uključiti neke ciljeve, odnosno neke ključne faktore, a to su ciljevi koji se žele postići, bilo da je to recimo podizanje šećera ili da je to osiguravanje energije za neke sportske aktivnosti itd. Zatim obrok mora osigurati preferirane okuse, na primjer u doručku će vam se možda jesti slatko, dok će vam se u ručku ili u večer jesti nešto slano i nešto mesno. Obroke treba prilagoditi i stilu života, pa tako naravno ako ste u žurbi, ako ste u pokretu, možda će vam više odgovarati neki to-go obrok, neki smoothie ili nešto slično, no naravno to ne znači da mora biti neka nezdrava inačica jer danas postoje i brzi, a zdravi obroci. I ono čemu još obroci ovise je lijekovi, odnosno terapija koja se eventualno uzima. Kako to izgleda dobro isplanirani obrok, a kako izgleda loše isplanirani obrok? Dakle, dobro isplanirani obrok sadrži što više neškrobnog povrća. Tu podrazumijevamo zeleno-lisnato povrće, salatno povrće, brokulu, cvjetaču itd. Zatim nam je cilj da obrok sadrži što više prehrambenih vlakana. Zatim, dakle, prehrambena vlakna unosimo putem, i kao što sam spomenula ranije, neškodnog povrća, ali isto tako putem voća, cjelovitih žitarica, mahunarki, sjemenki, orašastih plodova. Zatim nam treba biti cilj da obrok sadrži nemasne proteine koje će osigurati sitost i naravno važne aminokiseline. Zatim je cilj da obrok sadrži što manje prerađene ugljikohidrate, kao što su prerađene žitarice, na primjer. Onda voće i povrće nam je također važno unutar obroka. Dakle, voće i povrće sadrži također vlakna, dok voće još dodatno sadrži i šećer, ali naravno to ne mora biti loše. Zatim, niskomasne mliječne proizvode da sadrži obrok i zdrave masti, kao što su avokado, orašasti plodovi, sjemenke, maslinovo ulje. Ono što je potrebno smanjiti su prerađene žitarice, kao što je bijeli kruh, bijelo brašno, proizvodi od bijelog brašna, riža, tjestenine i ostalo, koje pak sadrže vrlo, vrlo malo vlakana. Nakon prerađenih žitarica su tu voćni proizvodi, tu mislim prvenstveno na marmelade, džemove, konzervirano voće. Zatim nije nužno navedeno po redoslijedu važnosti, već evo, slučajnim redoslijedom. Zatim treba izbjegavati puno masne mliječne proizvode, prženu hranu, hranu koja sadrži transmasti, zasićene masti i zaslađene napitke kao što su različita gazirana pića, voćni sokovi, energetski napici i svi ostali zaslađeni napici. I naravno nepoželjna je ona hrana koja sadrži dodani šećer kao što su na primjer slatkiši, slastice, tijesta, žitarice za doručak, voćni jogurti i tako dalje. I kada to sve zajedno sumiramo u nekakav zaključak, uvijek pribjegavamo tom zaključku, a to je da težiti treba na cjelovitu i treba naglasak biti na cjelovitoj hrani umjesto na visoko prerađenoj hrani. Dakle, ugljikohidrati iz hrane povisuju razinu šećera u krvi, oni su glavni nutrijent koji to radi. A koliko brzo će se povisiti razina glukoze ovisi o sastavu namirnice, recimo sadržaju ugljikohidrata, ali i o svojstvima svih namirnica u obroku. To može biti stupanj zrelosti, stupanj usitnjenosti, stupanj prerade te namirnice itd. Naprimjer, ako se popije voćni sok
koji je mehanički usitnjen ili iscijeđen, pa svejedno sadrži manje vlakana, brže će skočiti šećer nego ako se pojede cijeli komad voća kojeg mi onda i sažvačemo i cijeli proces probave drugačije teče i naravno unosimo sva vlakna koja ta voćka sadrži. Naravno, koliko će iznositi taj postprandijalni skok glukoze u krvi ovisi i o ostalim sastojcima unutar tog obroka. Ako se konzumiraju proteini, masti i vlakna, koje su zapravo tri glavna najvažnija faktora koja utječu na glikemijski indeks kako jedne pojedinačne namirnice, tako i cijelog obroka. Dakle, ako obrok sadrži ova tri faktora, to će usporiti probavu, usporit će apsorpciju ugljikohidrata, a time onda i skok razine glukoze u krvi. Dakle, treba težiti da na tanjuru uvijek ima sva ta tri faktora, a onda i da oni čine većinu tanjura, recimo tanjura, dok će onda manjinu činiti ugljikohidrati. Dakle, ok su ugljikohidrati, ali uz njih treba osigurati i sve ove ostale faktore. Dakle, cilj je jesti uravnotežene obroke u kojima su zastupljene sve ove skupine namirnica gdje ima i ugljikohidrata, i proteina, i masti, i vlakana, a isto tako može biti od koristi nastojanje da se unutar svakog obroka jede podjednaka količina ugljikohidrata. U tom smislu brojanje ugljikohidrata i metoda takozvanog zdravog tanjura kojeg ćemo uskoro objasniti su dva najčešća alata koja mogu onda olakšati planiranje obroka. Još sam htjela napomenuti, dakle, brojanje ugljikohidrata i nekako određivanje limita unos ugljikohidrata kod svakog obroka može doprinijeti i tome da se razina glukoze održava unutar ciljanih vrijednosti, odnosno da se ne pojede previše ugljikohidrata nego onoliko koliko smo si odredili. Ok, metoda zdravog tanjura. To je jedna vrlo, vrlo jednostavna i vizualna metoda koja pomaže definirati količine pojedinih vrsta hrane na tanjuru, kako bi se naravno dobili uravnoteženi obroci sa uravnoteženom količinom povrća, proteina, ugljikohidrata, a da se izbjegne brojanje, računanje i nekakvo mjerenje, odnosno vaganje hrane. Svi znamo kako je lako pojesti više hrane nego što je planirano i nego što je potrebno, a bez da se to opazi. Zbog toga je ova metoda korisna i ona određuje koja količina recimo neškrobnog povrća i proteina je dovoljna, dakle koju treba minimalno unijeti, te koja količina namirnica sa škrobom, dakle ugljikohidrata, je još uvijek prihvatljiva. Dakle, koju najviše količinu možemo pojesti da to bude i dalje uravnotežen obrok. Metoda tanjura, ona se odnosi na tanjur veličine 9 inča, odnosno 23 cm, i govori sljedeće. Dakle, pola tanjura trebalo bi činiti neškrobno povrće, kao što je zeleno listnato povrće, salatno povrće. Takvo povrće sadrži manje ugljikohidrata, pa ne podiže značajno razinu glukoze u krvi, a osim toga je bogato i vitaminima, i mineralima, i vlaknima, što je jako važno, i raznim ostalim fitonutrijentima, kao što su prvenstveno antioksidansi, a s druge pak strane takvo povrće je siromašno energijom i kad se uzme to sve zajedno u obzir, neškrobno povrće je jedan važan dio zdrave uravnotežene prehrane. Četvrtinu tanjura, dakle popunili smo pola, sad imamo još dvije četvrtine, odnosno polovicu, jednu četvrtinu tanjura treba ispuniti nemasnim proteinima, primjere piletina, puretina, riba, morski plodovi, sir, jaja ili recimo od biljnih izvora mahunarke. Zašto su potrebni proteini? Dakle, oni su važni za izgradnju, za održavanje mišićnog tkiva, za sintezu enzima, hormona, crvenih krvnih stanica, a isto tako, spomenula sam već, pomažu nam postići onaj osjećaj sitosti nakon obroka. Ono na što treba paziti ovdje kod proteina je sadržaj masti, jer pričamo o životinskim namirnicama, a one obično sadrže zasićene masti. Isto tako, ako se kao izvor proteina biraju mahunarke, one sadrže ugljikohidrate uz proteine. Dakle, meso sadrži još dodatne masnoće, a na primjer mahunarke sadrže i ugljikohidrate, pa i to treba ubrojati. A isto tako, te mahunarke mogu činiti i
onu četvrtinu ugljikohidrata na tanjuru. Dakle, druga četvrtina su nam ugljikohidrati, kao što su, na primjer, žitarice, tu prioritet dajem heljdi, prosu, amarantu, kvinoji, ječmu, zobi. Zatim tu može doći tjestenina, škrobno povrće, kao što recimo krumpir, batat, zatim mahunarke kao izvor ugljikohidrata, kao što recimo grah, grašak, leća, slanutak, ali na to mjesto na tanjuru može doći voćka ili neki mliječni proizvod kao što je mlijeko ili jogurt. Ove namirnice koje spadaju u ugljikohidrate imaju najveći utjecaj na razinu glukoze, kao što sam već spomenula, pa se tako ograničavanjem tih namirnica na jednu četvrtinu tanjura može izbjeći onaj visok skok, odnosno velik skok razine glukoze nakon obroka. No, naravno, treba naglasiti da su i ugljikohidrati važni i da predstavljaju izvor energije za mišiće, za mozak i za ostale organe, no naravno treba pametno birati ugljikohidrate ovisno i o trenutnom šećeru i kakav šećer se želi postići, pa su u tom smislu zapravo generalno gledajući bolje cjelovite žitarice, bolji oni izvori ugljikohidrata niskog glikemijskog indeksa u odnosu na one suprotne, dakle prerađene žitarice, prerađene ugljikohidrate općenito s dodanim šećerom i one visokog glikemijskog indeksa. Uz to treba dodati čašu vode koja je najbolji izvor tekućine jer ne sadrži ugljikohidrate, ne sadrži kalorije, a nakon vode bi tu mogao doći nezaslađeni čaj biljni, zatim mineralna voda i onda svi ostali niskokalorični i nezaslađeni napici. Možda ste već čuli za MyPlate, ja sam do sada pričala o takozvanom dijabetičkom tanjuru, no MyPlate je zapravo razvijen dosta ranije, 2011. od strane USDA. No, ono čemu često pričamo, s godinama je došlo do promjena u prehrambenim preporukama za osobe s dijabetesom, gdje bilježimo značajnu promjenu od 2019. pa nadalje, gdje je ipak odlučeno i gdje je zaključeno zapravo da se kod osoba s dijabetesom ide prema tome da se smanji unos ugljikohidrata, odnosno ne ugljikohidrata, nego da se poveća unos povrća na pola tanjura umjesto na jedne četvrtine, kao što vidite tu na ovom prikazu. E sad, što je sa kombinacijom namirnica, odnosno što je sa onim obrocima koje ne možemo tako lako podijeliti na tanjuru, kao što recimo, kao što su juhe, složenci, sendviči, pizza, tjestenina s još nekim drugim dodacima. Dakle, kod takvih jela metoda tanjura se može koristiti kod određivanja količine sastojaka. Dakle, prije pripreme samog obroka može se koristiti metoda tanjura, uvećati količina, dakle, puta toliko tanjura koliko se želi dobiti u krajnjem obroku i to može biti jedan od načina. A druga metoda je da se u mislima nastoje razvrstati sastojci pojedinog obroka u pojedine dijelove zdravog tanjura. Pa recimo primjer je kriška pice. Kada bi nju išli razvrstavati, kora, odnosno tijesto od pice, bi pripadalo ugljikohidratima, šunka i sir bi pripadali proteinima, a umak od rajčice, gljive i svo ostalo povrće koje se može naći na pici pripadalo bi skupini neškrobnog povrća. Kada to sve lijepo razvrstate, smjestite na zdravi tanjur, prevladavaju naravno ugljikohidrati. E sad, kako bi se pizza uskladila sa zdravim tanjurom, tijesto bi trebalo biti što tanje, kako bi se smanjila ta količina ugljikohidrata koja prevladava. I trebalo bi je poslužiti u salatu kako bi se zadovoljio onaj unos od pola tanjura neškrobnog povrća, jer naravno ova količina koja je klasična pizza sadrži na sebi, količina povrća je jako, jako mala. Ok, ovdje imamo neke primjere kako bi to trebao izgledati obrok koji je u skladu sa metodom zdravog tanjura. Dakle, imamo na ovom primjeru kao izvor proteina piletinu, kao izvor ugljikohidrata batat, s tim da mislim da je ovdje još neki izvor masnoće na kojem je pirjan batat, i neškrobnog povrća imamo raštiku i žutu tikvu. Zatim sljedeći
Sljedeći predlog je pureća mesna štruca sa pire krumpirom i salatom od rikole, avokada, luka i naranče. Sad kad pogledate ovu polovicu tanjura s povrćem, ok, vidite svo to povrće kao što je dakle, rikola, avokado, luk, ali tu je i naranča. Ta naranča pripada zapravo ugljikohidratima i zajedno sa pire krumpirom čini četvrtinu tanjura. I onda još imamo četvrtinu tanjura koju čini mljevena puretina, odnosno mesna štruca. Isto tako ovdje nije navedeno, ima različitih prikaza tih tanjura, no još se osim dakle, polovine tanjura povrća, četvrtina ugljikohidrati, četvrtina proteini, čaša tekućine, još se navode i neki oblik zdravih masnoća, pa onda tu možemo istaknuti kao avokado kao jedan od primjera kako u obroku vrstiti zdrave masnoće. Okay. Zatim imamo jedan vegetarijanski obrok, dakle bogat povrćem, ratatouille, s grčkom salatom. E sad, ono što sam bila spomenula, dakle, ovdje nam je i izvor proteina i izvor ugljikohidrata grah. I on je prisutan u ovom obroku u količini koja bi ukupno onda činila zapravo možda i polovicu tanjura. Dakle, imamo izvor proteina, imamo izvor ugljikohidrata, odnosno ne, četvrtinu tanjura, a ostatak čini neškrobno povrće i vidite da tu postoji obilje svakog povrća kao što je rajčica, patlidžan, paprika, luk, zelena salata, tikvica. Dakle, to je primjer jednog vegetarijanskog obroka kojeg možemo uskladiti sa metodom zdravog tanjura. Zatim imamo primjer jednog doručka, to je tost s avokadom, purećom šunkom, rajčicom i uz to grčki jogurt s borovnicama. Dakle, izvor proteina su pureća šunka i grčki jogurt, to bi otprilike bila četvrtina tanjura, zatim neškrobno povrće, okay, rajčica i avokado i imamo od ugljikohidrata integralni tost i borovnice. Evo, to bi bio jedan uravnotežen obrok koji nekako najviše od ostalih primjera koje sam našla ide uz metodu zdravog tanjura. Ok, dakle, prema naslovu ovom kojeg vidite je očito da veličina porcije i veličina serviranja nisu isti pojmovi. Veličina porcije je ona količina hrane koju pojedinac odluči, odnosno izabere pojesti unutar jednog obroka, dakle nevezano za bilo kakve preporuke, ona količina koju smo si mi odredili, dok je serviranje, odnosno veličina serviranja, specifična i standardna količina hrane, kao što je recimo šnita kruha ili šalica mlijeka, šalica jogurta od 240 ml i ta količina je određena istraživanjima koja su proučavala prehrambene navike i djece i odraslih. Možemo reći da je to količina hrane, dakle veličina serviranja, koja se preporučuje za konzumaciju unutar jednog obroka i sjetite se da nju najčešće nalazimo na industrijskim proizvodima, a to znači da ipak njihov unos treba biti ograničen. Jer nikad nećete naći veličinu serviranja, preporučenu veličinu serviranja za neškrobno povrće i zapravo u pravilu veličina serviranja za neškrobno povrće niti ne postoji. Danas su u restoranima porcije značajno veće nego što su bile prije nekoliko godina, možda ste to i primijetili. Pa tako jedno glavno jelo može sadržavati čak 3-4 serviranja, a ne jedno. Također su istraživanja pokazala da ljudi imaju tendenciju jesti više ako se pred njih stavi veća količina hrane. Dakle, stoga je pažnja oko veličine porcije vrlo važna za održavanje i postizanje adekvatne tjelesne mase, ali isto tako i adekvatne razine šećera. Kad pričamo o hrani u restoranima, ako se jede vani, jedan od trikova kako ograničiti veličinu porcije je to da se pojede što manja, odnosno količina hrane koja nam je dovoljna, a ostatak da se zamoli osoblje da spakira za ponijet kući i tako ostatak tog obroka pojedete kod kuće. Zatim, kada jeste kod kuće, možete obratiti pažnju na mjerenje količine grickalica.
I to se može postići tako da se ne jede direktno iz vrećice, već da se odredi količina grickalica koja se namjerava pojesti, odnosno koja bi bila dobra da se pojede, ne prevelika nego umjerena, i da se nasipa u posudicu, ostatak se spremi i ono što je u posudici, to je jedina količina, najveća količina koja će se pojesti. Tu nekako time pokušavamo sami sebe ograničiti od takvih loših izbora. Jedan još od dodatnih načina kako se može izbjeći konzumiranje dodatnih količina hrane, na primjer repeta, druge runde, je taj da se ostatak hrane drži izvan dosega. Dakle, što dalje od stola, tako da ipak kad se mora uložiti neki napor, manja je vjerojatnost da ćete se ustati otići. Naravno, osim ako vam se toliko sviđa taj obrok, ali evo, to je jedna od metoda kojom se možete poslužiti. E sad, što je to zapravo jedno serviranje, i to prema različitim skupinama namirnica? Ovdje na ovom slajdu imate prikazane namirnice koje sadrže ugljikohidrate, dakle žitarice, voće i mliječni proizvodi. I tu je preporuka okvirna birati tri serviranja po obroku, tri različita serviranja. Dakle, kod žitarica bi nam jedno serviranje, dakle tu ne pričamo o jednoj jedinici ugljikohidrata da ne pomiješate, tu pričamo o jednom serviranju kao nekakvoj standardnoj količini, no isto tako želim naglasiti da proučavajući literaturu dosta se razlikuju te količine hrane koje čine jedno serviranje. Naravno, ne razlikuju se značajno, ali ipak postoje neke razlike od izvora do izvora. Dakle, jedno serviranje kruha je jedna šnita kruha ili malo pecivo, ako pričamo o pecivima. Zatim, jedno serviranje riže je trećina šalice riže ili tjestenine. Tu pak možete u nekoj literaturi naći da je to pola šalice. Zatim, pola šalice kuhanih žitarica, pola šalice krumpira je jedno serviranje. Tri četvrtine šalice suhih žitarica, kao što su recimo zobene pahuljice, pola šalice kukuruza itd. Zatim kod voća se smatra jedna jedinica jedan komad voća, i tu mislimo na neki manji komad, manju jabuku ili krušku. Zatim jedna šalica svježeg voća, tu možemo svrstati bobičasto voće, dakle jedna šalica bi bila jedno serviranje koje se preporučuje pojesti. Za konzervirano voće je ta količina pola šalice i isto tako je i za voćni sok. Zatim imamo, preskočila sam, mliječne proizvode. Veličina serviranja se odnosi na pola šalice obranog mlijeka ili na jednu šalicu niskomasnog jogurta. Što je sa mesom, izvorima proteina? Dakle, tu se preporučuje unutar jednog obroka birati jedno do tri serviranja. Jedno serviranje mesa ili ribe je 30 grama, ista količina se odnosi i za sir, dakle 30 grama. Ili pak jedno jaje, ili pak jedna četvrtina šalice posnog svježeg sira. Naravno, ja vam sad tu nisam izdvajala sve namirnice, nego samo neke, tako da ipak steknete dojam o količinama koje se smatraju jednim serviranjem. Za masnoće je to jedna žličica maslaca ili jedna žlica maslinovog ulja ili krem sira. I kao što sam rekla, za većinu neškrobnog povrća ne postoji ograničena veličina serviranja. Koje su još to metode mjerenja hrane? Dakle, za procjenu veličine serviranja također postoje neke metode koje se temelje na veličini dijelova tijela, odnosno na veličini dlana. Pa tako, ako uzmemo u obzir veličinu dlana bez prstiju, vidite na sličici, to nam je ekvivalent 100 do 120 grama mesa ili ribe. Veličina palca nam je ekvivalent 30 grama mesa ili 30 grama sira. Veličina jedne stisnute šake je jedna šalica ili jedan srednji komad voća, dok je ispruženi dlan cijeli, dakle sa prstima, 30 do 60 grama orašastih plodova, odnosno kad bi zagrabili sa ispruženim dlanom orašaste plodove, to bi bila ta količina. Zatim veličina vrha palca, to se gleda od prvog zgloba, bi predstavljalo jednu žlicu, dok bi veličina otiska prsta, dakle sam vrh prsta od prvog zgloba, bi činio jednu žličicu. Ok.
Evo, ovo je bilo sve od teorije, a sad ćemo se prebaciti na praksu. Pozivam vas da se slobodno priključite. Na samom kraju proći ćemo dosta primjera koje vam želim ovako prvo pokazati, a onda pri kraju radionice, odnosno predavanja, ćemo, nadam se, biti malo interaktivniji, pa ću pozvati vas da probate odgovoriti, odgonetnuti obroke koje ću vam prikazati. Ok. Ovo mi je bila vrlo, vrlo zgodna sličica koja prikazuje 100 grama različitih namirnica. Dakle, ovom sličicom želim pokazati to i najaviti da hranu, odnosno namirnice, možemo razmatrati s više različitih aspekata. Možemo ih razmatrati s obzirom na masu, kao što je prikazano ovdje na slici. Možemo ih razmatrati s obzirom na energetsku vrijednost, na sadržaj ugljikohidrata, na sadržaj proteina. Isto tako i s obzirom na utjecaj na razinu glukoze u krvi. Zato ova sličica predstavlja jedan dobar uvod u ovaj praktičan dio predavanja, jer kada pogledate 100 grama neke od ovih namirnica i usporedite s nekom drugom, sa 100 grama neke druge namirnice, jasno je kako se te namirnice razlikuju i po energetskoj vrijednosti. Jasno je da će različito utjecati na razinu glukoze, jasno da imaju različitu količinu ugljikohidrata, različit glikemijski indeks. Dakle, potrebno je dobro poznavati i shvatiti hranu da bismo znali kako ona djeluje. A evo, u nastavku ću vam pokazati razno razne praktične primjere i usporedbe s obzirom na ove sve spomenute aspekte namirnica, odnosno obroka. Pa evo, prvi primjer, onako možda svima najbliži, je krumpir. Dakle, čak i različiti načini pripreme utječu na karakteristike neke namirnice ili obroka, pa tako nije isto 100 grama kuhanog, pečenog ili pak prženog krumpira. Možete vidjeti da zapravo glikemijski indeks se također značajno razlikuje, gdje se zbog upravo tih promjena u termičkoj obradi dolazi i do promjena u strukturi namirnice, pa tako i u glikemijskom indeksu. Dakle, zbog čega nam je, recimo, ok, najveći je kod pečenog krumpira, no zbog čega nije najveći kod pomfrija? Zbog toga jer pomfri sadrži masti koje ipak snižavaju glikemijski indeks, ali naravno to ne znači da je to dobro, jer upravo te masti doprinose i ovom velikom, velikom energetskom unosu koji je 3 puta veći od kuhanog i od pečenog krumpira. Također je i veći sadržaj ugljikohidrata, jer o čemu se radi kod prženih krumpirića? Dakle, oni prženjem gube i vodu. To je djelomično, ajmo to tako nazvati, dehidrirani proizvod koji onda na manjoj količini ima proizvoda, odnosno namirnice, obroka, ima veću količinu nutrijenata, pa tako i ugljikohidrata. Zbog toga prženi krumpirići imaju više ugljikohidrata od kuhanog, odnosno od pečenog krumpira, jer recimo kuhani krumpir će i navući nešto vode na sebe. Pa zbog toga unutar tih 100 grama ipak je nešto rjeđa ta nutritivna gustoća. Ok. Još jednom krumpir. Da vidite, ovdje ima nešto više primjera. Dakle, tamo smo imali kuhani, pečeni i pomfri. Ovdje možete vidjeti i pire krumpir, možete vidjeti različite oblike prženih krumpirića i možete vidjeti da krumpirov čips ima najviše kalorija. Dakle, isto naglasak je na tome da različiti načini pripreme, ne samo pripreme nego i obrade, ako pričamo recimo o čipsu, imaju različite karakteristike u ovom smislu energetsku vrijednost. Još jedna sličica koju bih vam htjela pokazati je usporedba sušenog i svježeg voća. Dakle, u čemu je razlika sušenjem, kao što sam spomenula sad kod pomfrija, gubi se voda, povećava se ta i nutritivna i energetska gustoća same namirnice, pa tako u maloj količini, recimo grožđica, imamo veliku energetsku vrijednost i visok sadržaj šećera u odnosu na istu inačicu svježe hrane. No kad pogledamo naravno grožđice i banane, one i u svježem obliku sadrže, zapravo predstavljaju voće sa najviše ugljikohidrata u odnosu na ostale vrste voća.
E sad, kako izgleda 20 grama ugljikohidrata? Kako se može izgledati? Znači, može izgledati ovako kao na lijevoj sličici, gdje imate brdo različitog neškrobnog povrća, orašastih plodova, bobičastog voća, koji ima malu količinu ugljikohidrata, pa je zbog toga potrebna velika količina, zbog toga je velika količina na tanjuru, da bi se dostiglo tih 20 grama ugljikohidrata. Dakle, to su nam namirnice visoke nutritivne gustoće. A s druge pak strane imamo 20 grama ugljikohidrata u obliku različitih žitarica i škrobnog povrća, dakle krumpira, gdje je potrebno vrlo malo te hrane kako bi se dostiglo 20 grama ugljikohidrata. I sad pitanje je koji je bolji izvor. To ću ostaviti vama. Naravno, sve ovisi o onim ciljevima koje želimo postići sa početka predavanja. Naravno, u nekakvoj okvirno gledajući, naravno da će nam naglasak biti na ovom lijevom odabiru. Pa sad kako postepeno rastemo, dakle sa 20 grama, isto je još jedan zgodan prikaz kako izgleda 26 grama ugljikohidrata, isto usporedba jedna jabuka ili 100 grama tjestenine, to je dakle ekvivalentna količina sa 26 grama ugljikohidrata. E sad, kako izgleda 50 grama ugljikohidrata? Ovo su isto one namirnice sa prethodnog slajda. Dakle, tu je samo još dodatno, još veća količina ovih neškrobnih namirnica, još veća količina orašastih plodova, još veća količina bobičastog voća. Vidimo da špinata nema jer mislim da bi trebalo 3-4 ovakva tanjura da bi se uopće dostiglo 50 grama ugljikohidrata, zbog toga nije ni prikazano. Naravno, to ne znači da ćemo ići tih 50 grama ugljikohidrata postići sa ovih kilu, dvije lješnjaka i oraha. To nije to cilj, nego je cilj samo prikazati usporedbu. Ali evo, ovaj pun tanjur povrća naravno možete probati pojesti, tu vam neće biti ništa. Ok, vidimo vezano za ove škrobne namirnice, bogate ugljikohidratima, koja je to količina, trišnjite kruha. Dakle, ako jedna ima otprilike 15 grama ugljikohidrata, tri šnite bi bile 50 grama ugljikohidrata, vidite koliko tjestenine, koliko riže i otprilike tri krumpira. To bi sve bile količine namirnica koje osiguravaju 50 grama ugljikohidrata. E sad, kako izgleda 30 grama proteina? I ovo je uklopljeno u neke ideje za doručak. Zbog čega za doručak? Zbog toga jer nam je važno za doručak unijeti dovoljno proteina kako bi nas opskrbili i aminokiselinama za novi dan, ali i osigurali sitost, pogotovo ako nam je neizvjesno kada će nam biti sljedeći obrok. A naravno ciljamo da to budu nekakvi obroci koji su nutritivno uravnoteženi i bogati, nutritivno bogati. Pa evo, ja sam ih ovdje poredala zapravo s rastućim količinama ugljikohidrata, pa tako evo ovaj prvi obrok ima najmanje ugljikohidrata, samo 5, i sastoji se od jednog jajeta cijelog, plus dodatno dva bjelanjka, 60 grama kobasice ili šunke, 30 grama sira, u ovom slučaju kozijeg, i pola šalice špinata. Dakle, ova kombinacija sastojaka osigurava 30 grama proteina i tu su nam zapravo sve namirnice izvori proteina osim špinata koji nam onda predstavlja izvor vlakana. Tako da ugljikohidrata gotovo da i nema, osim iz, pričamo o kobasici koja ima još možda nekakve dodatke u sebi ili o laktozi iz kozijeg sira. Ok, sljedeći prijedlog doručka s 30 grama proteina nam je sendvič. Tu imamo jednu šnitu integralnog kruha ili integralnog tosta, imamo jednu četvrtinu avokada i imamo 90 grama dimljenog lososa i još na to sve jedno prženo jaje. Dakle, tu nam također svi sastojci doprinose unosu proteina, možda integralni kruh najmanje, no naravno ima i on nešto proteina i avokado nešto manje. Dakle, losos i jaje su nam tu glavni izvori proteina i ovaj obrok će osigurati 20 grama ugljikohidrata i to većinom iz integralnog kruha. Sljedeći primjer osigurava 22 grama ugljikohidrata, a proteini dolaze iz jedne šalice skir jogurta, otprilike do 2% mliječne masti, ako se odabere. Zatim 30 grama badema, koji će osigurati možda nekih
6, 7, 8 grama proteina i još ovdje imamo pola šalice, odnosno 60 grama malina. Dakle, izvori proteina je skir jogurt. Danas postoje različite inačice i proteinskih jogurta, a i upravo ta vrsta jogurta skir, pod nazivom skir, je bogatija proteinima. Pa onda time i zasitnija. Zatim tortilja. Dakle, jedna integralna tortilja punjena jednim jajetom, dva bjelanjka uključuje, 40 grama graha, 30 grama sira i 3 kriške rajčice osigurat će 30 grama proteina i još nešto više ugljikohidrata, oko 37 grama. Dakle, izvor ugljikohidrata unutar ovog obroka je, želi li možda netko sam reći, evo da ne pričam stalno ja, ja vjerujem da to i vi znate. Slobodno se javite ako ima dobrovoljaca. Nitko, za sad. Silva, znate li vi možda? Ništa? Dobro. Možda onda kod nekog drugog primjera. Ne znam. Nisam brojala na brzak. Ma znate sigurno. Ajde, koji nam je tu izvor ugljikohidrata glavni? Pa tortilja. Dobro, i još... integralna. Ok, i još jedan... Sir i grah. Grah prije sira kao izvor ugljikohidrata. Dobro, a koji su nam tu izvori proteina? Jaje. Uh-huh. Jaje. Da, jaje, bjelanjci. Da. I sira ima, sir isto ima. Sir i grah nam isto ima nešto proteina uz ugljikohidrate. Jel? Dobro. Sljedeći primjer je smuti. Dakle, smuti se sastoji od jedne šalice opet onog skir jogurta, jedne male smrznute banane, dvije žličice maslaca od kikirikija, od jedne žličice kakao u prahu i pola šalice bademovog mlijeka bez šećera. Ovaj od svih primjera sadrži najviše ugljikohidrata. Evo, Silva, želite li opet rezimirati, odnosno proanalizirati ovaj obrok? Koji su nam izvori ugljikohidrata, koji izvori proteina? Ili netko drugi, da pače. Dakle, izvori ugljikohidrata su, naravno, broj 1, banana. Nešto ugljikohidrata vjerojatno ima i u skir jogurtu. Izvor masnoće nam je maslac od kikirikija, a glavni izvor proteina je baš taj skir jogurt. Ok. E sad, stavila sam vam nekoliko sličica da vidite da nisu sve kalorije iste. Znači, evo, nastavljamo sa smutijem koji ima 475 kalorija. Ne znamo njegov sastav, ali recimo da se sastoji od voća i povrća i imamo ekvivalent tih 470 kalorija koje čine 6 šnita kruha. E sad, naravno, mislim da je jasno kojih tih 470 kalorija je bolje odabrati. Zatim imamo šaku badema i šaku bombona. Naravno da ni te kalorije nisu iste, iako se radi nekakvih 190 kilokalorija. Znači, u desnoj ruci imamo zapravo brdo šećera, brdo ugljikohidrata, dok u ljevoj ruci imamo orašaste plodove, odnosno bademe, koji su izvor zdravih masnoća, izvor proteina, izvor vlakana. Znači, sasvim drukčija namirnica u usporedbi s ovom desnom rukom, tako da u tom kontekstu ove kalorije definitivno nisu iste, a vi znate, s obzirom na utjecaj na šećer u krvi, da znate kako će utjecati, da će vrlo, vrlo različito utjecati. Imamo ovdje primjer i 100 kalorija iz svježih jagoda i 100 kalorija iz sušenog voća, odnosno grožđica. Dakle, isto tako, ova zdjelica jagoda sigurno neće podići razinu glukoze kao grožđice, ali naravno ne kažem da su grožđice loše, samo treba znati kad se jedu i što će one napraviti i što želimo postići. Jel želimo podići šećer pa ćemo pojesti grožđice ili želimo da ipak on bude u nekakvom
uravnoteženom intervalu pa ćemo odabrati jagode. Ovdje zapamtite ove količine, jednake količine energije, pa ćete vidjeti kasnije da zapravo zbog čega je važna energija i zbog čega nije važna u obrocima i zbog čega je to sve vrlo, vrlo relativno. Evo, isto tako, pardon. Isto tako, jedan smoothie od 700 kalorija, opet, odnosno neki health bar shake, u usporedbi sa jednim bogatim, bogatim obrokom od 740 kalorija. Dakle, mislim da ne moramo ni pričati šta je bolje odabrati. Ok, ne znamo sastav ovog šejka, ali ovo je puno cjelovitiji obrok nego šejk. I tako je avokado, dakle pola avokada ili jedna neka čokoladica ili šta je to sa karamelom, dakle to nisu iste kalorije. Ok, ovdje trebam dobrovoljce jer želim od vas da odredite koja je razlika u obrocima. Dakle, ja ću vam sad na sljedećim slajdovima pokazivati ovakve prikaze dva gotovo identična po izgledu obroka, a od vas želim da, koje će se razlikovati po energetskoj vrijednosti. A od vas želim da odredite zbog čega, u čemu leži razlika, dakle, što ovaj obrok nema da ima, recimo, nižu energetsku vrijednost. Evo ovako. Evo, imamo dva na oko slična ili ista obroka. Jedan ima 770, gotovo 800 kalorija, drugi ima 405. Što mislite, u čemu je razlika? Naslov će vam uvijek dati neki hint, dakle, neku naznaku o čem se tu može raditi. Evo, slušam, trebam jednog dobrovoljca. A tu ima gore, kaj je ovo, avokado? Avokado, dobro. 3 komada. Znači, ok, njega ima manje. Dalje? Da, na drugu nešto ima što manje, možda ne vidite, ali što može biti? Ovo je špek. Kaj je to, znači, za meso? Špek? Da, nekako meso, ima tu ali da. Meso, znači, ima na prvom tanjuru vid. Pa ima tu malo masnoća. Uh-huh. Znači, upravo to. Da, još. Masnoće koje ne vidimo, a koje su možda korištene ili za pirjenje ili za ulje koje bolimo u salati, u desnom primjeru ima manje. I isto tako, to nije vidljivo, ali zapravo ja sam to iz izvora i pročitala, da ovo meso u desnom primjeru ima manje masnih dijelova. Izrezani su oni bijeli masni dijelovi i zbog toga manja energetska vrijednost. Evo, dakle, manje avokada, manje ulja za kuhanje, odnosno za salatu, odstranjeni su masni dijelovi odreska i u konačnici ima više povrća. Eto, to bi bile glavne razlike. Dakle, zaključak ovog primjera bio bi da, ok, izbačen je avokado, ali avokado je kaloričan, tako da, pardon, zdrave masnoće, iako su nutritivno bogate, povećavaju energetsku vrijednost obroka i to treba imati na umu. Eto, ništa loše, samo treba biti svjestan toga, pogotovo kod onih osoba kojima će možda biti cilj smanjenje tjelesne mase pa žele i smanjiti energetski unos. Ok, sljedeći put. Dakle, imamo dva obroka, isto različite energetske vrijednosti. I tu bi nam bio naglasak, naslov je isti sastojci, ali u različitim količinama. Evo, to bar nije teško. Sila. Pa je, pa kod kojih sastojaka primjećujete da ima manje, da je manja količina? Jeste tu? Aha, jesam. Isključila sam zvuk. Ovo desno, kaj je to? Batat, kaj je to? Batat, dobro. Tu ima dva komada, tu ih ima 4. Mm-hmm. Onda ovaj feta sir. Mm-hmm. Sir, da, tu ima više, a tam ima manje. Mm-hmm. I kaj je ovo lijevo skroz? Kvinoja, znači u desnom primjeru manje kvinoje i... Sve količinski ima manje, jedino kad ima paradajza jednako. Da, odnosno i više. Možda se ne vidi dobro, ali evo ima i paprike više, ima i paradajza više i ima više tikrice. Sir, kaj je to još bijelo? E, ovo je piletina, a znači u desnom slučaju ima manje
manje mesa, a više povrća. Znači na to se ide da se smanji energetska vrijednost. Ok. Dakle, zaključak ovog slajda je da se energetska vrijednost može smanjiti tako da se samo smanji količina svakog od sastojaka, odnosno od škrobnih namirnica prvenstveno. A naravno isto tako i onih namirnica koje sadrže masnoće. Znači, sljedeći slajd. Imamo dvije različite posudice, odnosno na izgled slične, ali različite po energetskoj vrijednosti, a tu nam je najvažnija energetska gustoća. Koja bi tu mogla biti razlika? Šta vidite onako, na očigled da je različito? Dakle, u količini. Dobro. Znači, u desnom primjeru imamo manje muslija. Čega bolje nema u desnom primjeru, a ima u lijevom? Bolje je ova lijeva, tam količinski je puno bolje, makar ima više kalorija. Jeste sigurni? Pa finije je, kaj je. Mislite, zbog grožđica? Baš bi lijepo napapali, da. Ali te grožđice imaju više kalorija. Dakle, desni primjer nema sušeno voće, nema grožđice, ali ima borovnice. Zbog toga je to bolje. Da, da, pa je, naravno. I ono što se tu ne vidi, što se na oko ne može vidjeti, to je da je u desnom primjeru niskomasni jogurt umjesto punomasnog u lijevom primjeru. Dakle, to su sve neke metode kojima se može smanjiti energetska vrijednost obroka ukoliko vam je to cilj. Naravno, ne kažem da mora biti, ali to su neke od metoda ako se to želi postići. Ako gledamo na svježe i sušeno voće, pogotovo po pitanju bobičastog voća, svježe bobičasto voće je odličan izbor zbog toga jer ima nizak sadržaj šećera, a ima visok sadržaj antocijana i ostalih fitokemikalija, kao što su antioksidanti. Ok. Ova dva obroka, dakle, naslov je masnoća za kuhanje, to već sve govori o količini nekakvog ulja ili maslaca ili bilo koje druge masnoće koja se koristi za piranje, no ima tu još nekih karakteristika koje su okom vidljive. Pa evo, Silva, ako želite, možete opet navesti. Na desnom ima više povrća, umiješano u to nekakva baza žuta. Kaj je to baza žuta? To je su po sredini piletina, to je okej. Okay. Tog ima manje. Povrća ima puno više. Dobro, znači, ok, prvo što sam rekla, manje masnoće za pirjenje korišteno u desnom primjeru. E sad, ono što isto nije možda vidljivo, da je dio riže zamijenjen sa rižom od cvjetače. To je isto jedna od metoda kako se može... Znači, jedna od metoda kako se može smanjiti i sadržaj ugljikohidrata i energetska vrijednost. Zatim manje piletine, to smo skužili, i u desnom primjeru je više povrća. Dakle, vidi se paprika, grašak, paprika, grašak. I tako je uglavnom bolja nego ova bez povrća. Da. Dakle, zaključak bi bio da je kuhanje s prevelikom količinom masnoće nepotrebno i takav način kuhanja povećava energetsku vrijednost. Zato ako je cilj smanjiti energetsku vrijednost, što manje masnoće za pirenje. Naravno, to ne mora znači da je masnoća loša, pogotovo ako pričamo o maslinovom ulju, avokadu, ali evo, ako je cilj smanjiti energetsku vrijednost zbog mršavljenja ili nekih drugih ciljeva, može se postići na taj način. Zatim, ono što se još može je djelomično zamijeniti, kao i u ovom primjeru. Dakle, riža je djelomično zamijenjena rižom od cvjetače. Dakle, to je cvjetača koja je naribana, koja je kratko ispirjena i koja je iscijeđena kroz gazu. Tako se dobiva riža od cvjetače. I sad imamo ovaj primjer gdje također tjestenina djelomično zamijenjena rezancima od tikvica i pomiješana, dakle u omjeru 50-50. Znači, evo, ok, sad sam odala, to je prva razlika zbog čega je manji energetska vrijednost. Koji su još tu faktori vidljivi? Otprilike. Spominjali smo ih i u prošlim primjerima. Da, evo, crveno. Znači, to je mljeveno meso s povrćem. A ova tikvica je sirova? Tikvica je, mislim da je malo propirjena.
Da, to mi se sviđa ovo za bijelom tipicu. Gdje nam je još razlika u energiji? E, a ovo u maloj posudici je parmezan. Aha. Da, za tjesteninu je ovo mjesto. A, znači, tjestenina, gdje bi bile razlike? Tjesteninu treba maknuti. Dobro. E sad, a po čemu se razlikuje desni od lijevog primjera? Pa baš u tim kalorijama pustimo tjestenine. A to su tjestenine? Pravilo nemaju kalorije. Onda dalje, ono što nije vidljivo, ali što sam ja pročitala, znam. Dakle, u desnom primjeru je manje mesa i odabrano je mršavije meso, odnosno manje masno meso. To se tu ne vidi, ali dakle, to je jedan od načina kako se može smanjiti energetska vrijednost. Dakle, smanjiti meso, povećati povrće. Onda manje parmezana, to je vidljivo iz posudice, i više povrća. Dakle, to isto možda sad nije toliko vidljivo, ima manje mesa, ima više povrća, tikvice, račice, mrkve, i to je način kako se može čak i smanjiti energetska vrijednost. Dakle, zaključak je da ako ne potpuno, onda barem djelomična zamjena škrobnih namirnica sa neškrobnim može smanjiti energetsku vrijednost, a da ne utječe previše na zasitnost povrća. Važno je da bude povrća dosta. Tako je. Zatim, još jedna od metoda je potpuna zamjena škrobnih namirnica neškrobnim povrćem. U ovom primjeru riža je zamijenjena rižom od cvjetače, kao što smo spominjali, ali potpuno. Dakle, nije djelomično, nego je sve zamijenjeno, dakle, nestali su ugljikohidrati. Dakle, sad sam odala, tu je jedan od faktora zbog čega je manja energetska vrijednost. Dalje, zbog čega još? Zbog čega još može biti, a sve smo to spomenuli u prošlim primjerima. Što može biti, iako možda ne vidimo, možda je korišteno manje masnoće za pirjenje. Možda je korišteno manje mesa ili je odabrano manje masno meso. Ili je pak korišteno više povrća. Dakle, tu se isto možda ne primijeti kad je smanjena količina mesa, povećana količina povrća. Možda na očigled nije toliko primijećeno, ali evo, po ovim brojčanim vrijednostima razlika je vidljiva. Dakle, zaključak je da ako se dodatno želi smanjiti energetska vrijednost, škrobne namirnice se potpuno mogu zamijeniti neškrobnim povrćem. I naravno, takvi obroci će onda i različito utjecati na razinu glukoze. Pa evo, Silva, koji obrok će više povisiti? Šećer od ova dva, po vašem iskustvu? Ništa. Dobro. Lijevo ga će rasti šećer, normalno. Tako je. A opet i kod desnog primjera, i dalje imamo ugljikohidrate iz mrkve, iz paprike, dakle nije da pričamo o nekom koji nema ugljikohidrate, već ima zdravije izvore. Ok, i ovdje još jedan primjer, dakle manje serviranje škrobnih namirnica. Dakle, naglasak je na manjem serviranju upravo škrobnih namirnica. U ovom primjeru je to tortilja. Dakle, imamo gotovo jednaku količinu hrane sa manjom tortiljom. Dakle, to je prvi faktor gdje je došlo do smanjenja energetske vrijednosti. Zatim dalje, spominjali smo, ok, vidljivo je, ima manje sira i manje avokada. Korišteno je manje masnoće za pirjenje. Odabrano je manje masno meso, što ne vidimo. I ubačeno je više povrća, dakle više graha, tikvice, mrkve. Dakle, ovdje bi bio zaključak da ako želimo smanjiti energetsku vrijednost, možemo odabrati manju tortilju ili bilo koju drugu namirnicu. A evo, ako uzmemo manju tortilju u odnosu na veliku, smanjit ćemo energetski unos čak za 100 kalorija. Dakle, samim tim je 100 kalorija, a sve ovo ostalih, dakle, 300 kalorija je od sira, avokada, manje masnoća, manje masnog mesa. Ali sama tortilja već čini razliku od 100 kilokalorija. Ok, ovdje su neki primjeri koje sam našla na Instagramu od jednog jako zgodnog profila koje sam htjela pokazati. Dakle, proučavane su različite namirnice s obzirom na utjecaj na postprandijalni skok razine glukoze. Lijepo se sve
lijepo je sve grafički prikazano unutar 2 sata nakon obroka. Pa tako imamo prvi primjer koji uspoređuje 50 grama bijelog kruha i 50 grama kruha sa kiselim tijestom. Dakle, vidljiva je razlika gdje će kod bijelog kruha značajno skočiti ta razina glukoze, a kod kruha sa kiselim tijestom će razina glukoze ostati unutar nekakvih preporučenih raspona. Zatim imamo primjer... Znaš kak je fini ovaj frkani burek? Kaj je fini ovaj frkani burek, masno onako. Znam. To priznajem. Dobro. E pa baš taj fini burek, odnosno neki kolačić sa grožicama, evo točno se vidi da je i ovoga srušio krov ovog našeg grafičkog prikaza i debelo je iznad mojeg laptopa, izvan okvira mojeg laptopa, dok kruh sa avokadom, možemo reći možda primjer nekog međuobruka, neće uzrokovati, zapravo uzrokovat će blagi i to tek tamo kasni skok glukoze u krvi. E onda, ako gledamo isto neke međuobroke, recimo kruška ako se jede samo i kruška ako se jede u kombinaciji sa nekim, recimo, maslacem od kikirikija, vidite kako će kruška sama značajno povisiti razinu glukoze, a ako se skombinira sa maslacem od kikirikija, taj skok neće biti značajni. Dakle, to ona priča o glikemijskom indeksu, gdje ako ugljikohidrate kombiniramo sa vlaknima, mastima ili proteinima, u ovom slučaju s mastima i nešto proteina ima u maslacu od kikirikija, zbog toga, zbog tih faktora je skok razine glukoze manji. E onda ovdje imamo jedan zgodan prikaz kave sa bijelim i sa smeđim šećerom, što često ljudi postavljaju pitanje ima li kakve razlike između bijelog i smeđeg šećera. Mislim da grafički prikaz sve govori i da nema gotovo nikakve razlike, odnosno razlika je neznatna, doći će do jednako visokog skoka razine glukoze. Zatim imamo primjer nekakvih pogačica, odnosno peciva, samih, samostalnih i u kombinaciji sa salatom. Gdje vidimo da kada su se takve pogačice kombinirale sa salatom, ok, došlo je do povećanja razine glukoze, ali se ona nije održala toliko dugo visoko. Dakle, to je jedan primjer. Drugi primjer, sličan ovomu, dakle konzumacija prženih krumpirića i konzumacija prženih krumpirića sa salatom, gdje se vidi stvarno značajna razlika, gdje u ovom drugom primjeru nije došlo do velikog skoka u razini glukoze. I zato je ovo dobar primjer kako svu takvu škrobnu hranu koja bi inače povisila šećer treba kombinirati sa povrćem, odnosno ovo je primjer gdje se kombinira s vlaknima. Vidjeli smo onaj primjer kruške i maslaca od kikirikija, kombinacija sa proteinima, mastima. Pa isto tako ako pričamo o voću za međuobrok, ako pojedemo samo voće za međuobrok, naravno da će taj skok biti izražen, no ako se pojede neka voćka uz šaku orašastih plodova, taj skok razine glukoze će se ipak uravnotežiti. Evo, isto tako imamo, dakle, ako se pojedu 2 šnite ananasa kao snack, dakle, vidite kakav će biti skok razine glukoze, a ako se pojede kao desert, nakon što se već konzumirala određena hrana, ne znamo koja, taj skok će biti manji. Dakle, vjerojatno je u tom obroku bilo i proteina, i masti, i vlakana, i zbog toga neće značajno skočiti razina glukoze u krvi. Ovdje je jedan još jako, jako zgodan primjer, čokoladne torte. Dakle, ako se pojede čokoladna torta, taj skok će biti jako izražen, zapravo dobivamo jednu lijepu planinu unutar ovog grafičkog prikaza, a ako se nakon konzumacije takve torte ode planinariti ili baviti nekim drugim sportom, neće uopće doći do ovakvog oštrog vrha, već će se zapravo planina odrezati u samoj bazi. Eto, jedan zgodan način kako možete jesti i ovakvu, reklo bi se, lošu hranu, nezdravu hranu, a kako ju možete, ajmo reći, popeglati sa tjelesnom aktivnošću. I sada još imamo jedan zadnji primjer, jako zgodan, recite sila. Znači imamo primjer
Da? Samo tjestenina i tjestenina spor. Tako je. A ovdje u drugom primjeru je ako se jede prvo salata od rikole i mislim da neki sir, a onda se jedu špageti, taj skok će biti značajno manji. I još ovaj zadnji primjer koji je meni jako zanimljiv zapravo, a koji govori o redoslijedu hrane, ovisno dakle o redoslijedu kako se konzumira pojedina hrana unutar obroka, pa ako imamo tjesteninu i zasebno brokulu, ako se tjestenina prva pojede, a zatim brokula, dolazi do većeg skoka nego u obratnom slučaju. Dakle, ako se jede prvo brokula, a onda tjestenina, doći će do manjeg skoka u razini glikemije. Iskreno, još do sada uopće nisam o tom razmišljala, evo jako, jako zgodan primjer kako može i sam poredak različite hrane unutar jednog obroka utjecati na razinu glukoze. To se tumači time da prvo vlakna iz brokule dolaze u probavni sustav, zatim dolaze ugljikohidrati i vjerojatno u tom leži način zbog čega dolazi do ovakvog blažeg skoka u razinama glukoze. I evo, ovo bi bilo sve od mene. Za kraj vam stavljam još jedan slajd koji govori zapravo o mesu i o brokuli kao važnim namirnicama svako na svoj način. Dakle, ako gledamo na 100 kalorija, dakle ne na 100 grama, na 100 kalorija, 100 kalorija u obliku mesa osiguravaju 6 grama proteina, a 100 kalorija u obliku brokule osiguravaju 11 grama proteina. Šta to znači? To znači da bi pojeli 100 kalorija brokule, moramo pojesti jako puno brokule, dok ćemo 100 kalorija mesa lako pojesti sa, ajmo reći, pola komadića nekog mesa. Dakle, s tom većom količinom brokula ćemo pojesti i više proteina. Eto, jer brokula na 100 kilokalorija, ne na 100 grama, na 100 kilokalorija sadrži više proteina. Tako da evo, ima jako, jako puno zanimljivih karakteristika hrane koje je potrebno znati, poznavati, truditi se saznati i onda u konačnici zapravo sve povezati kako bi znali dobro isplanirati obrok, dobro sve povezati, pa evo vidjeli smo čak i redoslijed namirnica igra veliku ulogu. Dakle, vrlo je važno to sve poznavati kako bismo mogli onda isplanirati svoje obroke, kako bismo mogli postići sve one ciljeve koje želimo postići prehranom, koji god to bili. Eto, to je sve od mene, a sada sam otvorena za vaša pitanja ako ih ima. Hvala ti, Hana. Molim. Imamo li onda kakvih pitanja na Facebooku? Malo ću pričekat. Naravno, svoja pitanja nam možete postavljati u komentarima i dalje, pa ćemo mi odgovoriti naknadno. Bilo kakve druge prijedloge, ako imate još neke teme koje bi vas interesirale za čuti u sljedećim predavanjima, sljedećim radionicama. A ako za sad nema pitanja, ja bih vas sve lijepo pozdravila. Želim vam udan ostatak dana, udan ostatak večeri do nekog sljedećeg predavanja, odnosno sljedeće radionice. Lijepi pozdrav!